Hajduk i Rijeka igrali su svoj jadranski derbi u vrlo teškim okolnostima. Jaka kiša i poprilično snažno jugo stvarali su probleme i prije početka ovog dvoboja, ali su u 17.05 ipak igrači Hajduka i Rijeke istrčali na travnjak. Kod domaćeg sastava koji je ušao u ovu utakmicu sa 3 pozitivna rezultata, nije bilo Teklića zbog ozljede leđa, dok kod Rijeke Simon Rožman nije mogao računati na Čerina, Raspopovića i Pavičića. Rijeka u posljednje vrijeme ima jako puno dobrih rezultata na Poljudu. Uspjeli su u posljednjih 5 godina čak 6 puta slaviti. Hajduk je bolje ušao u ovaj dvoboj. Travnjak je dobro izdržavao veliku kišu na startu utakmice te se moglo igrati. Hajduk je pritiskao u četvrtoj minuti, je pokušao Đurčo, ali je njegov udarac blokiran, lopta je otišla u korner. U 9. minuti Hajduk dolazi u vodstvo nakon prolaska po desnoj strani. Jakoliš je ubacio, lopta pogađa Galovića u ruku i nakon provjere snimke sudac Batinić pokazuje na bijelu točku. Caktaš je miran i šalje Nevistića u jednu stranu, loptu u drugu i Hajduk vodi 1-0. U 14. minuti odgovaraju gosti nakon ubačaja sa lijeve strane. Andrijašević je dobio loptu na rubu kaznenog prostora. Njegov dobar udarac Posavec brani. U 20. odgovara Hajduk nakon što su brzo prebacili loptu s lijeve na desnu stranu. Đurčo dobija priliku, njegov pokušaj je blokiran i odlazi u korner. Minutu kasnije još jednom prijeti Hajduk. Caktaš pronalazi Simića u kaznenom prostoru, njegov udarac je blokiran. U 35. pokušava Rijeka, Andrijašević pronalazi Kulenovića u 16. tercu, ali Caktaš stiže blokirati u pravom trenutku. Kako je odmicalo prvo poluvrijeme, tako je Rijeka uspjevala pronaći put do 16. terca Hajduka. 5 minuta prije kraja prvog dijela jednu visoku loptu poslao je u kazneni prostor Tome Čak. Jakoliš ju je promašio, Lončar je mirno spušta i šalje pored nemoćnog Posavca za 1-1. Hajduk je nakon tog primljenog gola pritisnuo, 2 minute kasnije uspjeli su postići gol nakon ubačaja s desne strane. Umut je strijelac, ali nakon toga je podignuta zastavica, Turčin je bio u zaleđu. I u posljednjoj minuti prvog dijela još su jednom pokušali Riječani, ali Posavec stiže na vrijeme ispred Tome Čaka. 1-1 bio je rezultat prvog poluvremena, ali sa tim prvim dijelom prošla je i prigoda za igru, jer je na ulasku u drugi dio bilo jasno da je teren popio ono što je mogao i da više neće biti velike igre. U 52. minuti pokušava Hajduk iz protunapada, Umut je ušao s lijeve strane u kazneni prostor, Nevistić skreće njegov pokušaj u korner. U 66. Nejašmić je na koljenu prenio loptu 10 metara i onda je spustio za Žradija, njegov udarac opet zaustavlja Nevistić. I onda u 69. minuti Rijeka uspjeva odigrati brzu akciju koja joj donosi gol. Andrijašević gura loptu u prazan prostor. Na nju stiže Menalo koji je ušao u igru u drugom poluvremenu i Menalo postiže vrlo lijep gol za vodstvo Rijeke 2-1. Dvije minute kasnije gužva je u kaznenom prostoru Rijeke nakon ubačaja Caktaša. Pokušavali su Umut i Todorović, ali su obrambeni igrači Rijeke to uspjeli blokirati. Dvije minute kasnije sudac Batinić još jednom ide na provjeru snimke nakon što je pred golom Rijeke bilo
povlačenja dijamant, tako se procjenjuje glavni sudac, da tu nema 11 terca. U 76. pokušava Dolček sa ruba kaznenog prostora, ali puca pored gola, da bi do kraja još vidjeli dvije prigode. U 89. Dolček je ubacio na Peteras, tamo su se spetljali Simić i Diamantakos. I onda u 90. Caktaš pronalazi Dimitrova, njegov pokušaj glavom odlazi preko gola. Završilo je novom pobjedom Rijeke na Poljudu, sedmom u posljednjih 5 godina. Rijeka nakon utakmice Europa lige sa AZ-om u sljedećem kolu kod kuće dočekuje Dinamo. Hajduk gostuje kod Varaždina. Pa da, ja bih rekao nogometno prvo poluvreme. Rano smo primili gol koji nas onda nije poremetio, a nekako smo držali svoje, ono što smo se dogovorili. Mislim da u pravo vreme zabili ovaj prvi gol. Drugo poluvreme, ću reći, nije bilo više ništa od nogometa, nekako smo se prilagodili jedni i drugi. Ću reći da smo bili možda malo spretniji, malo srećniji, kako god to krenem. Sigurno bitna 3 boda za nas, ali možda čak i draže od sva 3 boda mi je, barem tako se nadam da su jedni igrači i drugi, oba dvije ekipe preživjeli to da se nije niko ozlijedio sad u ovo vrijeme. Da kaže, nisam nikad zadovoljan izgubiti u Poljudu, jer mi mislio sam da ćemo mi okrenuti ovo. Rijeka u zadnje vrijeme bila bolja od nas i želili smo da dobijemo utakmicu. I ja sam vrlo zadovoljan s prvim poluvremenom. Dali smo go, imali smo šansu i onda i pre kraja, 5 minuta prije kraja poluvremena, Jakoliš pusti da dadnu go. Drugo poluvrijeme je bilo više, oni su se bolje snašli na vodi. Ja nikad nisam trenirao igrače ovako. Oni su bili više inteležan. Više inteligentni, da. Inteležan da vodi, vi smo puno, trebali smo igrati dugu loptu i šta bude.